Večera smo ovdje u Boderištu, selu koje je jedno od najugroženijih zajednica po pitanju minske opasnosti. Mi trenutno sprovodimo projekat koji finansira Republika Koreja putem ITF-a i koji se odnosi na obilježavanje minski sumnjivih površina i edukaciju stanovništva. S tim da smo na ovoj prezentaciji akcent stavili na informisanje stanovništva o važnosti informacije u procesu koji slijedi. Dakle, u deminiranju Boderišta, gdje će se primjenjivati relativno nova land release metoda ili oslobađanje zemljišta i gdje stanovništvo ne zna dovoljno o toj metodi, tako da smo mi večeras pokušali kolega iz organizacije kao i koordinator za deminiranje iz vlade Brčkog distrikta da približimo stanovništvu koliko je bitno pravovremeno dostavljanje informacija implementatoru projekta kako bi se to zemljište što više koristilo nakon završenog deminiranja. Jer kad se ovo jednom završi, to će biti gotovo, znači više se neće deminirati i upravo korištenje zemljišta u budućnosti zavisit će od toga koliko će ovaj projekat biti uspješan. Jeste, ovaj način ciljano sistematsko izvinjanje, znači krenuo ovdje u Brčkom distriktu prošle godine i Brčko je znači podijelio to na MSP-ove na 6, odnosno 7 sada. I ovaj MSP se odnosi na Boderište, jedan mali dio ulazi, znači Čađavac, Potrčari i Omer Begovača. Tako da je to negdje otprilike veličine oko 2,5 kvadratna kilometra sumnjive površine, naravno koja će biti onaj reducirana u okviru onaj ciljenog sistematskog izviđanja, tako da će jedan veći dio te površine biti otkazan, a jedan će dio se znači primijeniti neka od tehničke metoda deminiranja ovih površina. Znači, sad se radi onaj kompletna lokalna zajednica, znači nema više preskakanja, na jednom dijelu se radi pa se na drugom, znači sad se ide redom, sve se obuhvata i sad kad se završi, znači to će biti gotovo, znači više nema, jednostavno neće više biti onaj potrebe za deminiranje na ovim prostorima. Znači će sigurnost, znači građana, mještana, mjesne zajednice Boderište. Postoji mogućnost ovom metodom, kako predstavio Ivo Marković, da će se vršiti deminiranje, da postoji mogućnost još da će u naredno vrijeme ostati još više tije neizvađeni mina, znači koje će još više ugrožavati stanovništvo.